Hello, Rudi Jander, Austria. Toni Jelenić, Croatia. Hi, my name is Pejman Lotfi. I'm from Hungary, Budapest. David Sutnović, Croatia. Tim Kevin Ravnjak, Slovenija. Nejc Ferjan, Slovenija. Okay, I come from Croatia. Dominik Lauber, Switzerland. Hi, I'm Gerald Fuchs and I'm from Austria. Hello, my name is Martin Graf and I'm from Switzerland. Vid Bajrić, Croatia. Andrej Marinčić, Slovenija. Erik Harc, Slovenija. Hello, Rijeka, it's Wojtek again. I'm from Poland. Bye bye. Hi, I'm Baji Takac and I'm from Hungary. Marko Dukic, Croatia. Hi, my name is Josh Kergula and I am the manager of the Hungarian team. I evo, poštovani gledatelji, evo nas dakle na središtu same piste između dvije vožnje. Još uvijek očekujemo rezultate našega stručnog i snimačkog žirija koji će ocijeniti kojih 8 natjecatelja ide dalje za dobiti titulu najboljega u Gillette Carnival Snowboard Sessionu 2010. godine. Evo, poštovani gledatelji, nalazimo se između dvije vožnje, dakle osmero očekujemo najboljih kandidata da uđu u finale. Prije svega, kako je bio posao žirija, je li bilo teško? Pa dosta je, bilo je nivo vožnje stvarno bio visok. Jako visok, bilo je gusto, pogotovo ova mjesta za ulaz u četvrtfinale, ali imamo prvih 8, među njima jedan Hrvat. Na sreću, prošlogodišnji pobjednik Vojtek je nakon kvalifikacija na prvom mjestu, tako da za sad nema iznenađenja velikih. Ali sada idu četvrtfinale 1 na 1, tako da sve je moguće. Odlično, inače u sam žiri, možemo nešto reći o žiriju, evo, kako se radilo i kako su ocjene bile? Pa ja i moj kolega Filip Krstanović smo u žiriju. Svaki, znači, borderi su vozili, za svaki trik smo im dodjeljivali ocjeni od 0 do 10 i na kraju smo im 4 najbolja trika zbrojili i prema tome napravili poredak prvih 8. I razgovarat ćemo naravno malo i sa natjecateljima. Evo, prvo da čujemo kako je bilo na samoj stazi. Je bilo ove godine teže ili lakše? Pa teže je bilo. Ove godine je u samom središtu grada, da li je snijeg bio dobar? Ja, dobar, čeprav gre dež, sve za to, ja. Odlično, da čujemo i drugog predstavnika koji nam dolazi iz Slovenije. Kako je danas bilo, je li bilo teško? Ne, lažje kao prije leta. Znači sve odlično? Ima više placa, ja. Pa manje naklona, znate. Bolje je kao prije prejšnje leta. Znači bolje nego prošle godine. I okej, what do you think about everything here today? Do you speak English? Yes, what do you think about everything here? Što misliš o svemu ovdje? Jako je lijepo sve bilo. Prvi put sam ovdje i nadam se da mi neće biti zadnji. I sljedeće godine dolazim po titulu. And what do you think
Što mi misliš o Rijeci i o cijelom natjecanju? Jako je lijepi grad, nadam se da ću sutra imati vremena za malo razgledati, a što se tiče same staze, bila je odlična, bio sam jako zadovoljan. I evo ovdje smo naravno pored samoga zvučnika, ne znam ako se dobro čujemo poštovani gledatelji, ali ovdje su nam još neki gosti. So what you think about everything? Što misliš o cijelom natjecanju ovdje? Jako je dobro organizirano, jako je zabavno i jako je cool. Hvala ti lijepa. Kako se tebi se ovdje sviđa? Je sve u redu? Da, sve je u redu. Jako volim cijelo ovo događanje, volim Hrvatsku i volim Rijeku. Što očekuješ? Ko će pobijediti? Nadam se da će ovaj mali dečko iz Slovenije, tako je, upravo on. I nakon toga se nadam da će to biti jedan Austrijanac. Hvala ti lijepa. Evo, poštovani gledatelji, kao što vidite, mnogobrojni su gledatelji ovdje sa nama, bez obzira na gotovo 0 stupnja u Rijeci. Razgovarat ćemo s nekim od njih da vidimo kako im se sviđa ovdje. Dobar večer. Kako vam se sviđa organizacija? Prekrasno, nešto novo i stvarno je lijepo. Da, dobro, vrlo interesantno, vidite ovako nešto u centru grada. Jedino što je ova pauza malo se produžila, ali nadam se da će sad krenuti finale. Jako dobro, vrlo dobro organizirano. Ova manifestacija je došla na jednu novu razinu. Dečki znaju šta rade. Snijeg je naš domaći iz Gorskog Kotara. Jako lijepo. I imamo zgodne voditelje i kamermana. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Dečki, da čujemo s vama, kako se vama sviđa? Pa odlično, baš je dobro kako grindaju po toj ogradi ti borderi. Za koga navijaš? Za onoga najmlađega. Znači, to nam je Kevin Ravnjak iz Slovenije. Da. A ti? Za Za koga navijaš? Za tog iste.